Evo ga, naša sljedeća tandemska kačica je... Tajana. I Tajana, kako se sjećaš? Odlično. Strah trema? Nema. Ništa? S koje visine idemo? 3000 metara, ljudi moji. Odlično. Ništa, Tajana, uživaj. Sjeti se mahnut u kameru. I vidimo se gore. Falling like leaves from a tree.
Odlično. Sad ćemo opet. Ti su zadnji komentar na tvoj skok. A ništa, malo pojedi. Bože, vidimo se gore. Ajde, sad. Evo ga ekipa, Tajana je diplomirala opet. Čitamo, super si to odradila. Vidimo se gore, ne? Ajde. E, sad možeš.